Fuiri magnetoelektrična oprema proizvođač je specijaliziran za istraživanje. Naša tvornica smještena u Kini, razvoj i proizvodnja magnetoelektričnog separatora, praha. Svi naši proizvodi zadovoljavaju međunarodne standarde kvalitete i više patenata i naširoko su hvaljeni na raznim tržištima širom svijeta. Moji proizvodi se izvoze u Sjevernu Ameriku, Europu, Jugoistočnu Aziju. Ako ste zainteresirani za neki od naših proizvoda ili želite razgovarati o prilagođenim narudžbama, slobodno nas kontaktirajte. Dvadeset godina industrijskog iskustva i istraživanja, riješite probleme s vama.